teške zaboravljivosti. Zar si zaboravio kako se na hrvatskom jeziku čestita Božić? Žena moja draga, ti si ta koja zaboravlja. Zaboravila si da živimo u svijetu konzumerizma i amerikanizacije. Uf, uf, teških riječi. Sjedi tu malo za stol i ne bi se slavit. Pitat ćemo djecu pa njih nagradit. O, bako moja, ovo ti je odlična ideja. Dječice moja, tko zna kako se u nas čestita Božić? Ja! Mir, mir, jedno po jedno. Čestit Božić! Blagoslovljen Božić! Čestit Božić i porođenje Isusovo! Sretan Božić, na dobro vam došao mali Božić. Odlično, a znate li možda kako se piše? Reci ti, dječače, i prestani zjevati više. Pa, običnom olovkom, kemijskom olovkom i bojicama. Stani, zaboljela me glava. Vidim da je ovo nekima muka prava. Piše li se malim slovom ili velikim početnim slovom? Pravilo glasi, imena blagdana i praznika pišu se velikim početnim slovom. Ako je riječ višeriječna, onda se piše prva riječ velikim početnim slovom, a ostale malim, osim ako nisu vlastito ime. Mi smo bili jako vrijedni. Napravili smo čestitke za svu djecu svijeta, pa nek se raduje čitava planeta. Ho, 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 vidi djelicu će morati na neke dopunske sate. A sve vas neka zdravlje, obilje i sreće prote.